Osobito cijenimo što je upravo Hrvatska izabrana kao prvi službeni posjet gospodina Konakovića. Taj posjet smatramo i vidimo kao pokazatelj opredjeljenosti za jačanje suradnje dviju zemalja, što iznimno cijenimo, jačanju i snaženju dobrosusjedskih odnosa. Novoj dinamici naših odnosa svjedoči nedavni posjet predsjedavajuće vijeća ministara gospođe Borjane Krišto. U novom vijeću ministara Bosne i Hercegovine, čiji je ministar Konaković član, vidimo proeuropskog partnera s kojim možemo jačati suradnju u svim bilateralnim odnosima, multilateralnim forumima, kao i na području europskih integracija kojih je Hrvatska iskreni zagovaratelj. Republika Hrvatska i Bosna i Hercegovina su prirodno usmjerene na međusobnu suradnju, geopolitički prije svega. To je zemlja s kojom Hrvatska ima najdužu granicu, a i Europska unija preko Hrvatske ima granicu dužu od 1000 km. Jačanje gospodarske suradnje, prije svega, prometne i energetske povezanosti, suradnja na području zaštite okoliša i drugim, izravno koristi našim državama i građanima jedne i druge države. Ministru Elmedinu Konakoviću ponovno sam čestitao na statusu kandidata za Europsku uniju, koji je Bosna i Hercegovina stekla u prosincu prošle godine. Hrvatska se snažno zagovarala za stjecanje kandidacijskog statusa i neću pretjerati ako kažem da je to bilo prvoga dana konzistentno. Dakle, Hrvatska, ne samo zbog statusa, nego zbog interesa, mislim da je bila prirodno autentični i jest autentični zagovaratelj Bosne i Hercegovine u članstvu Europske unije u obitelji u kojoj je i Hrvatska. Svakako, to je izgledno i da će biti poticaj novom vijeću ministara na reformskom putu. Hrvatska se aktivno zalagala još od prvih dana za tu aktivnu pozitivnu odluku, kao što sam rekao, i mi ćemo se snažno nastaviti zalagati i podržavati integracijski proces i tu će Hrvatska biti značajan partner. S obzirom na hrvatsko iskustvo i na hrvatsku ekspertizu, mi smo ponudili prijenos znanja i iskustva. Naravno da se ta pomoć sastoji i od tehničke i stručne pomoći putem bilateralne suradnje ili kroz twinning projekte. Nadam se da će Bosna i Hercegovina, a i sukladno sporazumu vladajuće koalicije, uspješno provesti izbornu reformu, sveobuhvatnu izbornu reformu, ograničenu ustavnu reformu, a što je važno i iz aspekta europskih integracija, ali i iz aspekta funkcionalnosti i političke stabilnosti države, kao i ravnopravnosti triju konstitutivnih naroda, Bošnjaka, Srba, Hrvata i ostalih građana, što je međunarodno pravo utemeljeno na Dejtonsko-Pariškom sporazumu iz 1995. godine. Naši gospodarski odnosi su u uzlaznoj putanji. Evo, podatak je za prošlu godinu smo ostvarili 4 milijarde eura robne razmjene i mogu reći da su naravno ti pokazatelji uistinu impresivni, pri čemu postoje naravno i drugi potencijali za dalje jačanje i proširenje te suradnje. Tu je naravno isto tako i prekogranična suradnja i korištenje europskih fondova, gdje Hrvatska se tako može puno pomoći Bosni i Hercegovini. Na kraju, istaknuo bih zadovoljstvo zajedničkom sjednicom
Vlade Republike Hrvatske i Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, koji je najavio predsjednik Vlade Andrej Plenković, za posjeta gospođe Bojane Krišto. Ta bi sjednica se trebala održati u Zagrebu u lipnju ove godine. Sastanak u tom formatu dakako predstavlja najviši oblik suradnje dviju država, te prilika za sagledavanje i poticanje suradnje na svim područjima, a do tada ćemo upravo u ovom formatu ministara vanjskih poslova i naših kolegica i kolega raditi na operativnoj pripremi te sjednice za lipanj mjesec. To je upravo taj smjer kojim želimo ići u odnosima s Bosnom i Hercegovinom na dobrobit naroda i građana obiju država. Hvala.